U ime Boga, milostivog, samilosnog, poštani gledalci, assalamu alaikum i dobra vam večer iz našeg nostalgičnog teheranskog studija. Nadam se da ste dobro i zdravo i da ste upravo tako zakročili u novu 2021. godinu. Iskreno se nadam da će nam svima ova godina donijeti puno boljeg, prije svega puno zdravlja, da ćemo se riješiti zla i bolesti. Naravno, moramo se prisjetiti da se prije upravo 7 dana, upravo na dan kad smo imali prošlu nostalgiju, desio razoran zemljotres u središnjoj Hrvatskoj. Dakle, na području Petrinje i Siska pogodio ih je veliki razorni zemljotres koji je u jednom trenutku zapravo, možemo slobodno reći, uništio i poremetio njihove živote. Svi smo mi bili zatečeni jer zaista je teško povjerovati uopće da se tako nešto dešava. Teško je povjerovati u vijesti koje pristižu, no ponekad je stvarnost zaista nemilosrdna. Dok su se ti ljudi pripremali za novogodišnje slavlje, stanovnici tog područja u jednom trenutku su ostali bez svojih domova. Da ne spominjemo oduzete izgubljene živote. Iskreno se nadam da će ljudi koji su izgubili domove biti što prije zbrinuti i da će se zapravo sve pretvoriti u samo jedno gorko sjećanje i da će srušena područja dobiti stari sjaj. I mi smo današnju nostalgiju zapravo posvetili upravo tim pogođenim gradovima, prelijepim gradovima u ravničarskoj Hrvatskoj. Iako je puno toga razrušeno u ljudskoj prirodi je da gradi i da stvara iznova. Naravno, čovjek nakon pada ponovno ustaje. Mi ćemo se u današnjoj emisiji prisjetiti kako su nekada izgledali Petrinja i Sisak, i to ne samo prije ovog zemljotresa, već prije mnogo godina. Biće ovo i prilika da se naši gledaoci koji nikada nisu posjetili taj kraj upoznaju s njim. Ja sam lično u studentskim danima posjetila petrinjski kraj. Naime, moja cimerica je bila jedna djevojka iz jednog sela pokraj Petrinje. Iskreno rečeno, ne znamo sada ime. U svakom slučaju, treba se prisjetiti tog kraja. A isto tako je zanimljiva i činjenica da svaki kraj nosi u sebi svoje ljepote. Svaki kraj ima svoju posebnu kulturu i tradiciju koju treba sačuvati upravo da se ne zaboravi, upravo da ga takve nedaće kao što je razoran potres ne pometu. Pa da se prisjetimo, Petrinja je gradić na ušću riječice Petrinčice u Kupu, oko 13 km jugozapadno od Siska i oko 48 km jugoistočno od Zagreba. Najveći je grad na području Banovine i pripada sada pravno upravno Sisačko-moslavačkoj županiji. Međutim, smatra se da je Petrinja kao naselje postojala i prije prvog spominjanja njenog imena iz 1201. godine, i to spominjanje se ne odnosi na grad, već na rijeku Petrinčicu. Oko 1240. godine Petrinja je svakako bila već gusto naseljeno mjesto sa znatnim udjelom stranaca koji su uglavnom bili obrtnici i trgovci i bila je slobodni kraljevski grad. Poznata je i po ostacima srednjovjekovnih starohrvatskih utvrda Čunotić, Klinac grad i Petski grad. U 20. stoljeću važnost Petrinje slabi u korist susjednog Siska, koji je imao bolji prometni položaj i koji se razvio u veliko industrijsko središte. Međutim, svakako ih je Petrinja iznjedrila i velika umjetnička imena. Između ostalog, u Petrinji je rođen i poznati hrvatski slikar Naive, Krsto Hegedušić, i to 1901. godine, a imala je i galeriju Krsto Hegedušić. Petrinjci su svakako bili ponosni na svoju gradsku limenu glazbu koja je djelovala još od 1808. godine, a koja je sve do današnjih dana bila vrlo aktivna, čak je imala i školu za mlade.
Od 1937. do 1941. godine postojao je i muzej u Petrinji. Svakako, Petrinja, koja se nalazi u bogatom moslavačkom kraju, imala je i bogatstvo ručnih radova, prije svega heklanja i vezenja, što možemo vidjeti na njihovim poznatim narodnim nošnjama, naročito ženskim. I lončarstvo je jedna od glavnih svakodnevnih djelatnosti u Moslavini. Naravno, smatra se najstarijim, najraširenijim i najpoznatijim obrtom Petrinje. A svakako, posjetioci koji, turisti koji bi posjetili Petrinju, svakako su i vidjeli, a često i kupovali keramičku posudu koja se zove stucka i koja je proizvedena na lončarskom kolu. Već se spominje u 18. stoljeću, dok je prije imala svakako svoju upotrebu, u njoj se nosila i čuvala voda. Danas je suvenir na kojem je obično oslikan grb Petrinje, a isto tako i grozdovi kao obilježje tog vinogradarskog kraja. Evo, toliko o predstavljanju Petrinje i njenih karakteristika. Međutim, mi ćemo se svakako u današnjoj emisiji Nostalgija fokusirati na sjećanja i na ono što je ostalo zapravo u zapisima Petrinje. Naime, prikazat ćemo vam jedan video u kojem ćemo vidjeti kako je Petrinja izgledala na starim razglednicama, kako je izgledala nekada davno i kako je izgledala u novija vremena. Pogledajmo zajedno. Vidjeli smo na starim razglednicama kako je nekada izgledala Petrinja. Zaista, kad pogledamo stare fotografije i razglednice, kao da smo otvorili stari sandučić s neizmjernim blagom. Naime, uspomene su blago našeg života, našeg iskustva i svega proživljenog. Pjesma u podlozi bila je pjesma Moja Petrinja. Glazba i tekst pripadaju Ivu Sankoviću, vokal je Darko Kominović, a snimljena je 2013. godine. Slušajući je mogli smo zamisliti stare stoljetne lipe i miris pečenih kestena. Mogli smo osjetiti zapravo dječačke sne koje svi mi nosimo u sebi. A napomenemo da se u Petrinji održavao i festival kestena, takozvana planinarska kestenijada. O ljubavi prema zavičaju, kad govorimo, svi je zaista nosimo u sebi i bilo gdje da odemo, u bilo koji dio svijeta da otputujemo, zaista naš rodni kraj je uvijek neodvojivi dio našeg bića i našeg identiteta. Svakako to osjećaju i danas Petrinjci.
Pripremajući ovu emisiju, shvatila sam da ponekad i nemamo dovoljno materijala o nekom kraju kad govorimo o njegovim bogatstvima, o kulturnom, historijskom blagu. Međutim, to ne znači da takvih materijala zaista i nema. Naime, Moslavina je bogat kraj koji svakako u svojim njedrima skriva brojna umjetnička djela, a prije svega i brojna folklorna dostignuća. Stoga smatram da je zaista zadaća svih nas ponaosob da čuvamo svoju kulturu i tradiciju u različitim oblicima i da je zaštitimo zapravo od nestanka i zaborava. Sada ćemo vam pokazati jedan video, zapravo jednu autorsku pjesmu o malom gradu Petrinji, prepunom ljepota, a koje su neki zaboravili. Pjesma je to koja podsjeća na sve čime se diči taj grad. Izvodi je bend 853. Tekst, glazbu i aranžman je napisao Igor Pavleković, a snimljeno je u tonskom studiju Gorana Brebrića u maju 2016. Dakle, pogledajmo zajedno taj video Mali grad Petrinja. Grad, ome srcu jako drag, ime mu je Petrinja, moja ljubav najveća. Sunce grije rijeke dje, podno gore hrastove, tu su ljudi dobri, svi imaju osmih najljepši. Dođi, vrati se u svoj mali grad, na nasipu Petrinčice pjevamo pjesme ljubavne. Nek rijeka vrati sve dane naše mladosti, na obali gdje smo zore čekali. Prođi kraj Radića, pozdravi starog gospodina, bit ću Vara Petrusa, lovu svetoga. Od nori u hladu parka, do kupališta na pelu smrti, na kraju da živo. Dođi, vrati se u svoj mali grad, na nasipu Petrinčice pjevajmo pjesme ljubavne. Nek rijeka vrati sve dane naše mladosti, na obali gdje smo zore čekali. Nikad nisi sam. I kad pada kiša, ovdje je uvijek sunčan dan. Kada hladno je, ti samo sjeti se svog malog grada, kojeg ljubav grije sada. Dođi, vrati se u svoj mali grad, pjevajmo pjesme ljubavne. Nek rijeka vrati sve dane naše mladosti, na obali gdje smo zore čekali. Dođi, vrati se u svoj mali grad, na nasipu Petrinčice pjevajmo pjesme ljubavne. Nek rijeka vrati sve dane naše mladosti, na obali gdje smo zore čekali. Nek rijeka vrati sve dane naše mladosti, na obali gdje smo zore čekali. Uvidjeli smo kako zapravo mladi doživljavaju svoj mali grad Petrinju, kojim su ostavili dio svog srca. Kao što sam rekla na početku, strašan razoran zemljotres pogodio je i grad Sisak. Naime, Sisak je kroz svoju povijest promijenio i ime. Više službenih imena, bio je to Ilirski grad Segestica, a
a kasnije su sva imena utemeljena na rimskom imenu Scisicija do današnjeg imena Sisak. Možda ne znate, ali Sisak se ubraja među najstarija naselja središnje Hrvatske. Tragovi njegove urbane naseljenosti mogu se pratiti sve do 4. stoljeća prije nove ere. I prije toga su obitavali ljudi na tom području i prilikom arheoloških iskopavanja su pronađeni prapovijesni ostaci oruđa, kipova, idola i sl. Svakako treba napomenuti brojne gradske parkove u Sisku. Između ostalog, najstarije je šetalište Vladimira Nazora iz 1876. te park na Trgu Ljudevita Posavskog iz 1885. godine, što nam govori o tome da je Sisak zapravo bio i u prošlosti vrlo razvijen grad. Zanimljivost je i da je vrlo rano dobio željezničku prugu. Naime, 1862. godine izgrađena je puštena promet prva željeznička pruga u Hrvatskoj koja je povezivala Sisak i Zidani most. Naime, zbog upravo riječnog i željezničkog prometa, to je bilo snažno središte i u njemu se vrlo brzo razvila i industrija. Svakako, on je jedan od najvećih industrijskih gradova kroz povijest u Hrvatskoj, prije svega zahvaljujući rafineriji nafte, željezari, riječnoj luci, mlinskoj pekarskoj industriji, a svakako kada gledamo rijeke, možemo odmah se prisjetiti brojnih brodova i zapravo i ribarstva i brodarstva. U Sisku je 2.10.1839. godine u zgradi Velikog Kaptola prikazana prva kazališna predstava na hrvatskom jeziku. Prije toga su se predstave održavale na njemačkom i mađarskom. Bila je to drama Juran i Sofija ili Turci pod Siskom. Naime, znamo da je Sisak u prošlosti bio grad kod kojih su se vodile brojne bitke. Naime, kad govorimo o razvoju Siska u prošlosti, to je grad na rijeci Kupi i Stari most svakako je igrao vrlo važnu ulogu i u njegovoj prošlosti. Stoga smo mi pronašli jednu staru snimku, vrlo staru snimku svečanog otvaranja novog mosta preko Kupe, a ta ceremonija održana je 6. maja 1934. godine. Prema podacima bio je prisutan kralj, ministar građevine, dr. Srpulj, ban dr. Ivo Perović i brojni drugi. To je stara snimka, nije mi film loše prilično kvalitete, ali zapravo dokument jednog vremena kako je izgledao Stari most, kako je izgledala ceremonija otvaranja. Pogledajmo zajedno. Vidjeli smo kako je to izgledalo nekada, a i ovaj njemi film je zapravo jedan vrlo važan dokument i svjedok prošlih vremena. Kao što sam rekla, Sisak je stari povijesni grad smješten na tri rijeke, Kupi, Savi i Odri. Gledajući stare fotografije i razglednice, svakako vidimo i stare brodove, kao što sam rekla, i prisjetimo se razvijene brodogradnje u to vrijeme i riječne plovidbe. Međutim, moderni Sisak je grad, ako niste možda imali priliku, grad
vrhunskog džeza, a isto tako i grad raznih forma umjetničkog street arta kao što su murali. Moslavina je naravno poznata i po svojoj folklornoj muzici i po brojnim svojim običajima, a isto tako i kulturno-umjetničkim društvima koji zapravo njeguju te svoje običaje i folklor. Folklor je najvažnije obilježje jednog kraja iz kojeg je sve izniklo, i kultura, i način života, i sve ostalo. Stoga je zaista vrijedno i važno čuvati kulturno nasljeđe, kulturno blago. Jedan vokalni instrumentalni sastav je sastav Lipe, koji je svom gradu Sisku posvetio jednu lijepu izvedbu. Radi se o Zdravici Sisku koju ćemo vam sada pustiti i oprostiti se od vas, poštovani gledaoci, do naredne emisije Nostalgija. Assalamu alaikum iz našeg teheranskog studija. Na ušu